Dobro jutro svima i za podne, vi ćete ovo gledati vjerojatno tek i za jedan sat, danas ja sam se malo prije tek probudio, zašto? Zato smo radili noćas do 4 sata ljudi, tako da obavezno imate 13-14 vijesti na www.cryptoteme.io ima svega, doslovno ima svega i kad uhvatite par minuta vremena bacite oko, bacite oko na portal www.cryptoteme.io zaista se trudimo, evo noćas kažemo, prošle 4 sata kad smo završili, tako da to vam je, uh, tu to ćete kasnije pogledati. Sad ću malo prokomentirati onako neke vijesti, prve vijesti dana, možda ste neke veći vidjeli, možda niste, čisto da uđemo lagano u dan. Uh, uvijek uh, ove teme o kojima pričamo, uvijek dajte neki svoj komentar dolje, napišite što vi mislite o svemu tome i, i, i tako dalje. Znači ne možemo izbjeći prvu temu, u biti to je ona prva tema za mass medije, uh, Michael Saylor, međutim meni je nekako važnija ta tema, taj Curve Finance, c u e -točka i -na n c -e. Znači, velika, velika stvar jučer ne znam koliko ste pratili šteta, preko 200 milijuna dolara. Ja, ja cijele ove godine ponavljam ljudima doslovno da kad vidim te neke projekte finance ovaj, finance je bilo što što je finance jednostavno zaobiđem, ne zanima me znači, ne zanima me. Možda ćemo iz ovoga naučiti, možda će iz ovoga mnogi naučiti, pogotovo mnogi početnici na bilo koju platformu kad odu, svašta će izlijetati u vremenu koje je ispred nas, nudit će vam milijone kamione, nudit će vam 10%, 15%, 20% na neke tokene, na bilo što, samo da sve držite kod njih, preko njih, da vi to stikate i tako dalje. Mnogi će zagristi, mnogi će, uh, neće, mnogi projekti neće ni biti prevare, nego će imati tehničke nedostatke, imat će hakerske napade, imat će sva se ljudi može dogoditi i previše se izlažete. Tako da, vi za sebe odlučite što ćete i kako ćete i gdje ćete. Ja vam se tu neću petljati jer ja nisam niti vaš savjetnik, niti ići savjetnik, niti niti financijski, niti kripto savjetnik nisam, ovo je sve moje mišljenje, tako da ja osobno ne rabim niti jedan taj finance servis, niti, niti me briga, ali žao mi je kad se ovakve stvari dogode, naravno, ljudi ostanu bez svega, e, ipak vijest dana koja se prenosi 467 bitcoina je još kupio e, Michael Saylor, to je ono što pričamo već mjesecima, to je ono što se konstantno spominje, jednostavno, postoje vijesti za klase, postoje vijesti za mase, dok jednostavno mi raspravljamo o ko zna čemu, oni koji znaju šta, šta budućnost nosi konstantno, kupuju, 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 evo sad znači za 14 i 400 tisuća dolara, 467 komada, ukupno sad imaju 152 tisuće i 800 bitcoina dok se mi zamaramo hoće li neki projekt skočiti x Xonoliko, x noliko i tako dalje, imamo situaciju da na kraju, na kraju bi nam se moglo dogoditi da Bitcoin će na kraju biti najsigurnija i najisplativija investicija dugoročno čini se meni. Nije financijski savjet, nije kripto savjet, niti ću ja vama govoriti, ali tako mi je drago da poštujem taj Bitcoin, tako mi je drago što jednostavno uvijek stavljam dio toga u Bitcoin i u svojoj DCA tehnici i u privatno, to mi je najvažnije ono privatno ono što, što vam i ne pokazujem i vjerujem da puno vas isto poštuje taj Bitcoin jer jednostavno Bitcoin is the king. Inače podatak, Michael Saylor to već znate, mikrostrateži da su i mnogi, mnogi veliki, mnoga velika korporacija već stavile svoje uloge u MicroStrategy i da i BlackRock i mnogi drugi već kontroliraju. Jedan lijepi dio MicroStrategya tako da to znači posljedično i BlackRock kupuje Bitcoin znači. Oni imaju već preko mislim da je sve skupa oko 10% BlackRock, Bank of America i, i svi oni zajedno tamo što imaju tako da ovaj 10% od 152.000 je 15.200. 152.800 znači 15.280. BlackRock je ekipa. I onda kažu ljudi, kad BlackRock krene kupovat pa, pa krenuje ljudi, krenuje. Ali dobro, idemo mi dalje. U biti još samo da vam kažem, ne znam da li se vi sjećate, uh, da li se vi si... kupujete li vi Bitcoin? Napišite mi. Napišite mi koliki postotak vašeg portfelja je Bitcoin. Ako želite napisati, ne morate, nije obaveza, ili samo napišite kupujete li ga i tako dalje. Uglavnom, 750 milijuna dolara, inače, je krajem 2021. godine su izašli s tim podatkom da im je cilj prodati dionica mikrostrateži u vrijednosti 750 milijuna dolara i sve to staviti u, u BTC. Wow. Međutim, idemo dalje. Opet tema dana. Za neke influencere, za neke Youtubere, za neke novinare i tako dalje, Uniswap. Uniswap je izbacio heks. Uniswap je odlučio izbaciti Hex. E, naravno, nećemo sad pričati o čartu, nećemo pričati o Hartu i tako dalje. Tema će biti samo, samo Uniswap zato jer sad kao sad su im mnogi zamjerili ovaj potez. Znate? Sad su njima zamjerili mnogi ovaj potez jer kao kakva ste vi to decentralizirana mjenjažnica, kakav ste vi to deks? Gdje je ta decentralizacija ako vi sebi do, dozvolite da vi maknete nešto ovako. Međutim, m, ne znam, mislim da će se kripto zajednica morati dogovoriti sama između sebe i u svojim glavama da li žele divlji zapad i što znači decentralizacija? Kužite. E, to vam je kao e, nošenje oružja. Morate, po, moraju postojati neki uvjeti ko može nositi oružje. Da li si ti psihološki spreman za to, koliko imaš godina, da li si prošao obuku, da li si, kako dobi dozvolu i tako dalje. Oćemo napraviti ko smije nositi oružje ili ćemo reći da djeca od petog, petog osnovne da svih smiju nositi, da god želi da može nositi pucat okolo po ulici. I onda neko nekom digne tlak, ubije 50 ljudi tamo ispred škole. Karikiran samo znači. Trebaju se neke stvari znati. Decentralizacija, ok, super, poštujem, ali edukacija ne prati uh, decentralizaciju. To je problem. Prevara je iskaču iz paštete. I jednostavno, morat će postojati neki sustavi ako je ekipa koja stoji za nekog decentraliziranog projekta, ako, ako, ako imaju neki projekt na ulistan i ako se s njim može trgovati i ako je jedan kroz jedan jasno da je prevara, rag, pul i tako dalje, da oni moraju imati elemente da, da to uklanjaju sklanjaju miču sve redom da zaštite svoju zajednicu jer da li je cilj decentralizacije da bude decentralizacija pa da imamo divlji zapad ili da moraju postojati neka pravila ja sam uvijek za neka pravila koliko god to nekom smetalo jer jednostavno ovo što se događa htjeli vi ne htjeli je jedan, jedan veliki divlji zapad i imamo kaos koji najviše pogoduje koji najviše pogoduje likovima koji kreiraju te tokene, pumpaju malo hajpa, uzmu 20-30 tisuća dolara, ugase ga i odmah idu na sljedeći, ako im se postreći, uzmu i 2-3 milijuna dolara, izađu, dampaju, ruše sve, idu, idu na neki sljedeći i tako dalje. Tako da, eto ga, nemam pojma što da vam kažem. Idemo dalje, ima jedna zanimljiva anketa, e, rekao sam vam već na početku ljudi, e, svakako, svakako volim podsjetiti, volim podsjetiti zaista i zato je nam je stalo, zato je nam je stalo do tog projekta i trudimo se, volim podsjetiti svakako. Bacite oko kad, -kad na www.kriptoteme.io na portal, ima i mobilna, preko mobitela isto dobro izgleda, možete i preko mobitela, preko računala, preko tableta, preko preko čega god. Vi želite, trudimo se, razvijamo se, želimo se tu još širiti i mislim da smo na, na pravom putu. Kao što sam rekao imamo 13 novih članaka, noćas zanimljiva anketa za mimove, 3300 ljudi je glasalo, čak nije loš uzorak. Kad bi imali znači zadnjih 10.000 dolara i da morate to staviti ljudi u jedan mim coin. Znači da spasite svoj život i u idućem bulu da postanete milionaši i tako dalje i tako bliže. Evo rezultati zanimljivi, znači doć pepe i šiba, uh, imamo 46% ljudi ipak vjeruje da je doć taj. Očito su fundamenti uh, puno bolji, pa onda imamo 29% pepe i 24% samo šib. Znači šib doslovno malo pada pada podrška, pada utjecaj. Ovo nije, nije, nije ova anketa u kojoj su sudjelovalo 50 ljudi, nego 3397, znači skoro 3400. Mi kad pričamo o 46,5%, zaista velika podrška dođu. Očito se cijela ta ekipa zaista nada i vjeruje da ove vijesti sa, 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 Twitterom, odnosno sa novim X, X aplikacijom, uh, da će zaista biti velike za, za dođ i da bi uskoro se mogle velike stvari događati i zaista veliki broj ljudi vjeruje u, u, to. imamo sad ovaj jedan zanimljiv čart, to vam želim pokazati ljudi. 800% cijena skočila u dva tjedna. A nije kriptovaluta. Taperver posuđe, znači pa je li ovo moguće? Kompanija koja proizvodi Taperver posuđe, pogledajte mi, pa je li ovo moguće? A mi se tu gubimo po kriptu. Mi se gubimo po kripto istragama laganih 800%, 800%, ali kad smo već kod tih postotaka, želim s vama podijeliti postotak ljudi a, već godinu dana. Godinu dana, ovo morate vidjeti. Ovaj čart je jako zanimljiv. Godinu dana, pazite i prokomentirajte ovo i naravno ko ima bolje jedan jedini vaš like ispod ovog videa puno će pomoći u, u razvoju, u razvoju ovog kanala. Hvala vam najljepša ljudi od srca. Pogledajte vi ovo. 70% od ukupnog supply Bitcoina. 70% nije pomaknuto godinu dana, znači od cijele one količine Bitcoina koji je vani, 70% nitko nije pomaknuo bez obzira na cijene, skokove, padove, oscilacije. I prije nego što pogledate ostala videa na kanalu ili odete na www.kriptoteme.io od srca vas pozivam stavite jedan like na ovaj video, napišite u komentar neko vaše mišljenje o temi, a mi se vidimo uskoro već u idućem videu.